andava da mnoge strepne niti u kosu. Za besane noći i suze skrite u proljetnoj rosi. Za svu našu mladost i skrivene nade. Za svu našu radost, duše na mlade. Za svu našu sreću i sunčanih dana. Sve što smo primili iz vaših dlana. Vi ste nas učile kako na molitvu ruke se sklapaju. Kako se sa šapatom cvijeće nova jutra stapaju. Zato nek zvijezdano nebo nad stazama vašim otvori njedra. Nek pozvati svijetle vidike i obzorja proletna vedra. I mnogo još toga mi ne bismo znali. I niko novome svijetu nije podmetnuo sigurnije rame pod teret naših svakodnevnih briga nego što mogu naše voljene mame. Zato bismo htjeli danas svi mi djeca velika i mala uz kiticu proljetnog cvijeća reći vam od srca hvala!